Dragovoljci i veterani Hrvatskog vijeća obrane Središnje Bosne po 18. put su se u organizaciji koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata sastali, družili i razgovarali o aktualnom BH trenutku i položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Uputili su snažne poruke o potrebi zajedništva, bez obzira na iskre drugačijeg mišljenja koje se i među njima povremeno razgore, ali su istaknuli kako ni prema komu neće širiti mržnju, neće se prebrojavati i prijetiti oružjem, ali dobro znaju što im je i kada činiti. Mi smo prepoznali i 90. godina kad je trebalo, prepoznali smo trenutak kad treba obraniti našu domovinu i naš narod i mislim da smo u stanju uvijek da branimo naše interese, naše nacionalne interese, našu državu i naš narod. A naša nas vjera uči da ne mrzimo nikog. A da zagovaramo ratove i te stvari, pa svima je jasno i onoj maloj djeci kolike smo mi cijene platili kroz naše žrtve, kroz naše prijatelje, kumove, braću, sestre, roditelje. Znači, nek se ti dušebrižnici uhvate toga da popravi naš standard, ne samo Hrvatima, svim ostalim koji žive u ovoj prelijepoj Bosni i Hercegovini, i naša država, i muslimanska, i srpska, sve je to naše. Uvijek imamo još traž prava, znači nikad nije to završena zadaća. Za sve nas, kogod ovaj posao radio, mukotrpan, težak posao. Znači, gledaj kako će nam djeca bolje živjeti, gledajmo otvarati firme, gledajmo ovu lijepu Dolnu Vrbasku. Puno nam bilo srce da su svi zaposleni, da nam nisu pusta sela i gradovi. Na svoje suborce ponosan je i jedan od njihovih zapovjednika, general Ilija Nakić. Pa naravno da sam ponosan. Ljudi koji su ratovali i koji su pravi ratnici nikad neće pozvati na sukob, ni na pogibiju, ni na žrtvovanje bilo koga. Prema tome, oni su danas tu da se druže, da se družimo zajedno, evo da obilježimo taj dan športskih igara dragovoljaca Središnje Bosne. Evo da pošaljemo poruku da smo još uvijek tu. Prema tome, svatko tko promišlja o ratu, većina njih sigurno nije sudionik teških stradanja. Na susretu u Kandiji dragovoljci Hrvatskog vijeća obrane Središnje Bosne su se okušali u šahu, stolnom tenisu, odbojci i nogometu. Pod broj jedan je druženje, ali svi vole pobjed, oni dođu da se druže, ali rezultat je najvažniji. Hoćete Mađara pobijeti? Pa remizirat ćemo. Pa eto, ja ga igram samo rekreativno, ali nisam nekakav igrač, ali eto, trudim se družiti da mi bude lijepo sa društvom i Bogu hvala. Zajedništvo, napredak, budućnost bolju i sve najbolje. Da se držimo zajedno, najjednostavnije rečeno. Budućnost da se držimo zajedno, da ne dozvolimo da nas razjedine. Zlo u mraku dobro vidi, zato treba paliti svjetlo. Dragovoljci Hrvatskog vijeća obrane Središnje Bosne će to i dalje činiti. Unatoč i baš zbog svega što se posljednjih mjeseci čini njihovom narodu.